danas događalo u Saboru i mi ćemo se osvrnuti na cijeli tijek događaja. Prvo što želimo naglasiti je da je riječ o jednom zakonu koji ovime ozakonjuje protupravno nasilje ili prethodno donesena odluka bez pravnog temelja koja se provodila na razini zakona unutar cijele Republike Hrvatske. To je odluka o COVID potvrdama. U tom smislu mi smo od samog početka bili izričito protiv ovih zakonskih izmjena, a to je ujedno i neposredan povod što smo organizirali referendum gdje smo tražili mišljenje hrvatskih građana o ovakvoj odluci koja se sada ozakonjuje. Kada je počelo zasjedanje Hrvatskog sabora, očekivano, mi smo se u svojoj stanci u ime kluba osvrnuli na HDZ i ovo što oni čine s ovakvim ozakonjenjem ovakvog tipa odluka. Međutim, uslijedilo je nešto što nikako nismo očekivali. Dio oporbe, počevši s Možemo, počeo je napadati nas iz Mosta kao nekoga tko je odgovoran za ovakvu situaciju u društvu, štoviše nazvani smo ekstremom. Da se maknemo od različitih političkih kvalifikacija i vratimo na činjenice. Što je to točno Most učinio što je ekstremno u ovoj situaciji? Išao kroz institucije, legitimnim putem, referendumom, boriti se protiv diktature stožera, kao što smo argumentima pokazali, nestručnog tijela koje donosi, što se vidjelo danas na izglasavanju ovog zakona, protupravne odluke. Dakle, sve što smo mi učinili je organizirali referendum. Ono što je tragično i što je loša poruka hrvatskim građanima je da se sadržajno cijela oporba složila s našim referendumskim pitanjima, jer isto zagovaraju kroz institucije i Možemo i kroz svoje javne govore i SDP i svi ostali. Da se odlučivanje vrati u Sabor dvotrećinskom većinom i da stožer ne može donositi ovakve nelegalne odluke. Međutim, kada je trebalo podržati referendum, nije bilo političke hrabrosti i odgovornosti prema hrvatskim građanima, nego isključivo političke kalkulacije. Podsjetit ću vas, kada smo izglasavali zakonske izmjene Kaznenog zakona, gdje smo produžili rok za prijavu spolnog uznemiravanja. Isti prijedlog je ranije došao od strane SDP-a, i HDZ ga je odbio zbog svojeg političkog oportunizma. Kada je HDZ predložio takve izmjene zakona, bez obzira što smo svi mislili o HDZ-u, bez obzira na njihovo političko licemjerje, cijela oporba je to podržala. A zašto smo to podržali? I mi, i SDP, i Možemo i svi ostali. Pa zato što smo se sadržajno slagali. Kakva bi to poruka bila žrtvama spolnog uznemiravanja ili hrvatskim građanima da zato što smo kritički nastrojeni prema HDZ-u nećemo podržati dobre zakonske izmjene? To je jedina dosljedna i ozbiljna praksa koja mora biti u Hrvatskom saboru. Međutim, kada smo mi predložili referendum s kojim se sadržajno oporba, možemo reći, složila, do istog tipa javnog konsenzusa nije moglo doći. Mislimo da je to jako loša poruka hrvatskim građanima. Osvrnut ću se na još jednu stvar koja se dogodila. Prvo su optužbe koje su ispod svake civilizacijske razine. Mi se možemo i često se prepucavamo unutar Sabora koristeći oštru retoriku. Međutim, nekoga nazivati ubojicom, nekoga nazivati parazitom na umrlima, a da pritom čak nije ni riječ o općoj metafori, nego imamo konkretne ljude, građane naše zemlje koji su izgubili svoje najbliže. I tako nešto koristiti u političkom diskursu kao oruđe političke borbe za dehumanizaciju političkih neistomišljenika je ispod svake razine, pogotovo za najviše zakonodavno tijelo u zemlji. I to je nešto na što smo mi morali reagirati. Cijelu tu hajku započeo upravo HDZ prepadnut referendumom, koji je, koristeći mrtve kao oruđe u svojoj političkoj borbi,
besprizorno lijepio brojeve na naša lica kao da smo mi oni koji su odgovorni za smrt. I to je nešto što je sada na sličan način, nažalost, zlouporabio i dio oporbe. Takav tip razgovora, čak i u našoj politici, na kojoj smo svašta navikli, ispod svake etičke pa i civilizacijske razine. Naravno da smo bili duboko uznemireni, ne samo kao saborski zastupnici, nego kao ljudi s takvim konstatacijama. I sve ono što je nakon toga uslijedilo, dakle moje ustajanje i odgovor da je tako nešto u Saboru nedopustivo, dolazak Nine Raspudića, koji je, da bude potpuno jasno, došao do Peđe Grbina i rekao mu samo da ga može biti sram zbog toga što govori i da zašto nije govorio protiv COVID potvrda na vrijeme kada nisu testirali sve na ulaze u bolnice, pa smo zbog toga imali proboje virusa. To je sve što mu je Nino Raspudić rekao. Pitajte kolegu Grbina, neka kaže što mu je Nino Raspudić rekao. A onda dalje, besramno iskorištavati tu situaciju, da bi se nas pokušalo uz sve ovo etiketirati i kao nasilnike. Jer je Nino Raspudić pristupio Peđi Grbinu i rekao mu da ga može biti sram zbog toga što nas je nazvao onima koji parazitiraju na mrtvima. I podsjetio ga što se događalo s nedostatkom testiranja na ulazima u bolnicu. Pa ćemo se zbog toga prozvati nasilnicima. Gdje je kraj? Postoji li ikoja laž koja neće biti izrečena u ovoj političkoj bitki da bi netko na tome profitirao? Ja ovdje ne tražim nikoga da nas voli. Očekujem od svih da nas kritiziraju. Međutim, unatoč tome svemu, postoje nepobitne činjenice. A one su prvo hodogram događaja. Hodogram događaja je sljedeći. Mi smo prozvali HDZ zbog protupravnog nasilja u ovim zakonskim izmjenama. Prvo je Sandra Benčić iz Možemo napala neopravdano nas i nazvala nas političkim ekstremima. Tek nakon toga su uslijedile naše reakcije, a sve je kulminiralo s jednom neetičkom i protucivilizacijskom izjavom Peđe Grbina da mi parazitiramo na mrtvima, koja je u skladu s retorikom HDZ-a koji u strahu od referenduma pokušava nama zalijepiti brojeve na naša leđa. To je činjenica, bez obzira na naše međusobne simpatije i antipatije. Žao mi je najviše zbog hrvatskih građana, jer u trenutku kada smo imali sadržano jedinstvo o tome da se mora promijeniti način upravljanja u ovoj pandemiji, mi kao oporba nismo pokazali dovoljno mudrosti da se za njega i u praksi izborimo. Jer sve ovo drugo što se događa je smiješno. Jedini način koji može konkretno promijeniti upravljanje u ovoj krizi zbog toga što su institucije otete je referendum.